Evo, Noć kazališta je prigoda da građani Rijeke vide šta je to vremenska kapsula i da postanu i dio te vremenske kapsule. Večeras je baš pravo ukrcavanje. Već svi posjetitelji građani Rijeke znaju da je u kazalištu pronađena stara vremenska kapsula 1970-ih koja je 80-ak godina ležala sakrivena. I kada se ona otkrila, to je bio baš jedan onako lijepi poklon iz prošlosti koji nam je stigao. I onda inspirirani time smo osmislili novu vremensku kapsulu, osobito zato što je sljedeće godine Rijeka prestolnica kulture. I onda ćemo te godine sav sadržaj koji prikupljamo tijekom skoro godinu dana pospremiti, pohraniti na, nadamo se, možda sljedećih 100 godina. A sadržaj kapsule je najviše udio naše publike. Znači ono kako oni doživljavaju naše kazalište, čega se oni sjećaju kroz godine, ako je to starija publika, jesu li išli kao mali, jesu li išli kao mladi u kazalište, kakav je to tada bio ritual, je li se značaj kazališta u društvu promijenio tada i danas. Ako je to mlada publika, idu li u kazalište, ako idu na kakve predstave idu, što ih najviše zanima, ako ne idu, zašto ne idu, ide li njihovi prijatelji u kazalište, šta im se sviđa, imaju li možda netko, ima neke fotografije stare vezane uz naše kazalište, netko možda neke ulaznice. Sve to je jedan emocionalni arhiv koji sakupljamo i koji će biti dragocjeni sadržaj tog našeg paketića za budućnost. A večeras će i kolega arhivar naše kazalište prikazati dio službene arhive koju on digitalizira. Dakle, svi podaci o našim predstavama, potom dokumenti, pa onda izresci iz tiskovina tadašnjih, iz novina, inserti iz predstava, odnosno imamo snimljene čitave predstave. Sve to je taj službeni arhiv koji isto je djelomice dio naše vremenske kapsule. Za početak je pravo pitanje je li vremenska kapsula mala i kakvog formata i kakvog uopće, kako ćemo ju pospremiti, kako ćemo bilježiti te podatke. Jer vjerojatno više to neće biti metalna tuba sa nekoliko papira kako smo naslijedili iz prošlosti, nego smo dapače pozvali studente Akademije primijenjenih umjetnosti sa Sveučilišta u Rijeci da oni osmisle izgled te nove vremenske kapsule, pa se nadamo doista kreativnim rješenjima, a onda ćemo vidjeti hoće li to biti nekakvo digitalno zapisivanje, hoće li biti kombinacija. Mislim da su sve mogućnosti još uvijek otvorene, tako da ne treba reducirati sadržaj, nego ga treba što pluralističnije prikupljati, pa onda vidjeti može li sve, a nadam se da može sve.